Dakle, evo, sutra će građani Tuzle moći isprobati novi sistem glasanja putem skenera, po čemu se radi? Evo ovako, na području Bosne i Hercegovine na lokalnim izborima koji će se održati 6.10.2024. godine će se provoditi 4 pilot projekta. Jedan od tih projekata znači će se provoditi i na području grada Tuzle, a to je znači pilot projekat broj 2, znači glasanje putem optičkih skenera. Navedeni projekat će se implementirati u sedam općina, odnosno gradova, između ostalog, znači u Tuzli, na 145 biračkih mjesta, a kada je u pitanju Tuzla, znači pilot projekat će se provoditi na 32 biračka mjesta. Ta biračka mjesta na kojima će se koristiti optički skeneri su one Osnovna škola Novi Grad, Osnovna škola Brčanska Malta, Osnovna škola Slavinovići i Gimnazija Meša Selimović. Za realizaciju ovog projekta Centralna izborna komisija će imenovati 32 operatera i 2 glavna operatera koji će biti tehnička podrška biračkim odborima na navedenim biračkim mjestima. Šta ste vi trebali prije toga da obezbijedite da bi sve to moglo da funkcioniše? Znači, navedeni projekat je svi ti pilot projekti su finansirani od strane međunarodnih organizacija, a kada je u pitanju projekat koji će se provoditi na području grada Tuzle, implementira se od strane USAID-a. USAID je obezbijedio optičke skenere za sva biračka mjesta na području Bosne i Hercegovine, tako i za područje grada Tuzle. E sad, ono što je zanimljivo, sutra će građani moći cijeli taj put da prođu. Koliko je on zapravo komplikovan? Evo, vi ste već imali priliku da vidite kako sve to funkcioniše. Znači, sutra u Merkatoru od 10 do 13 sati će se vršiti simulacija glasanja putem optičkih skenera i ja ovom prilikom želim da pozovem sve naše građane da dođu, da glasaju na testnim listićima, odnosno da vide da taj postupak glasanja putem optičkih skenera nije uopšte komplikovan. Znači, a posebno pozivam naše građane čija su biračka mjesta na području navedenih mjesnih zajednica, odnosno čija su biračka mjesta u navedene 4 škole. Ja bih možda ovom prilikom još jednom ponovila, to su Brčanska Malta, Slavinović i Novi Grad i Gimnazija Meša Selimović. Znači, da probaju, znači da vide kako izgledaju glasački listići, jer će na takav način glasati 6. oktobra 2024. godine na lokalnim izborima. Evo, čini se da neće biti komplikovano, ono što treba da znaju da će to biti jedini način na koji će glasati, dakle ne onaj klasični, u tim biračkim mjestima su samo skeneri, je li tako? Da, znači na tim biračkim mjestima će biti optički skeneri, a možda je bitno reći i da se zna, riječ je o pilot projektu i bez obzira što ti skeneri automatski prebrojavaju glasačke listiće, zadatak biračkih odbora nakon zatvaranja biračkih mjesta će biti također, znači kao i ranijih godina, znači da otvore kutije i da znači prebroje glasačke listiće. U proteklom periodu, evo, dosta se radili i na obukama. Dokle se tu došlo, evo, koliko je preostalo da se uradi? Da, u toku su obuke članova i zamjenika članova biračkih odbora. U naredna dva vikenda će se nastaviti obuke. Također očekujemo ovih dana da Centralna izborna komisija završi imenovanje predsjednika i zamjenika predsjednika biračkih odbora, jer je to sad u nadležnosti Centralne izborne komisije. Očekujemo rješenja o imenovanju operatera i glavnih operatera, za koje sam vam rekla, znači da će biti tehnička podrška na ovim biračkim mjestima na kojima će se provoditi pilot projekat. Bili su otvorene i prijave za glasanje putem mobilnih timova. Koliko su naši građani iskoristili zapravo tu mogućnost i da li se još uvijek mogu prijaviti? Aplikacija za glasanje putem mobilnih timova je zatvorena zaključno sa ponedeljkom. Ove godine ćemo imati 12 mobilnih timova putem koji će glasati naših 499 građana. I na kraju da podsjetimo koliki je broj građana koji imaju pravo glasa na ovim lokalnim izborima i na koliko biračkih mjesta će moći ostvariti svoje. Prema podacima sa zaključenog biračkog spiska, znači za izbornu jedinicu Tuzla pravo glasa ima 111.000
500 glasača koji mogu glasati na području grada Tuzle na 155 redovnih biračkih mjesta, dva biračka mjesta za glasanje u odsustvu. Evo, kao što sam rekla, imat ćemo 12 mobilnih timova na području grada Tuzle za ove lokalne izbore koje će se održati 6.10.2024. godine. Hvala vam na ovom razgovoru. Evo, iskoristit ćemo priliku još jednom da naše građane pozovemo od sutra u Mercator u 10 sati da pokušaju novi sistem glasanja i lakši sistem glasanja, možemo reći moderni. Da, naravno, pozivamo građane i nadam se da će se odazvati u velikom broju kako bi se također uvjerili da glasanje putem optičkih skenera nije uopšte komplikovano.